Na Radimlji kod Stoca danas je održana središnja komemoracija u Bosni i Hercegovini za žrtve Blajburške tragedije i križnog puta hrvatskog naroda. Povodom obilježavanja 79. obljetnice svetu misu predvodio je mostarsko-duvanjski biskup i apostolski upravitelj Trebinsko-mrkanski monsinjor Petar Palić. U Trebinsko-mrkanskoj biskupiji evidentirano je 4.500 ljudi koji su pobijeni ili nestali u Drugom svjetskom ratu, a samo župa Stolac broji 680 žrtava. 85-godišnji Stojan Goluža u Drugom svjetskom ratu izgubio je 5 članova obitelji. Imao sam 3 strica, strinu i od strica maloga kojega su oni ufatili u našem brdu i zaklali ga. A strinu su počerali presobom i sleđa je ubili. Radimlja je simbol tragedije, mjesto gdje su do 1998. godine prilikom iskapanja pronađeni ostaci poginulih iz toga vremena, a istraživanje su nastavljena i 2022. godine. Radimlja uključuje sve ovo jame okolo koje smo zadnje 2 godine istražili, mnoge ostatke izvadili. Radimlja će biti mjesto gdje će ti ostaci biti pohranjeni. Na svetoj misi biskup Petar Palić je poručio kako šutnja u križnom putu može biti prisilna, ali ljubav i sjećanje uvijek pronalaze put do istine i lome okove straha. Oni koji su pobijeni nisu htjeli biti heroji, nego samo živjeti, a na svojim ognjištima su uhvaćeni i pobijeni. Osuđujemo sve zločine počinjene u vrijeme svih totalitarnih režima i naravno osobito ovog neposredno nakon završetka Drugog svjetskog rata i u poraću 45. i 46. bez obzira na nacionalnu i vjersku pripadnost, jer nitko nema pravo ubiti. Komemoraciju su nazočili brojni visoki uzvanici, među kojima i hrvatski ministar vanjskih i europskih poslova Gordan Grlić Radman. Istaknuo je kako je važno njegovati sjećanje, držati ga živim, kako se takvo nešto više nikada ne bi ponovilo. Sjećanje hrvatskih ljudi s ovoga prostora čuvalo je 45 godina prisilno u tišini i u molitvi istinu o tužnim događajima i ljudskim osobama ovih naših krajeva, osobito ovoga stolačkoga kraja i okolice. Radimlja je simbol stradanja, mjesto pijeteta, mjesto na kojem se prisjećaju svi križnih puteva u Bosni i Hercegovini. Još od 2005. godine na ovom mjestu održava se sjećanje i misa za sve poginule u ratu i poraću.